Devetnica Svetom Dominiku, 3. dan. I riječ tijelom postade i nasadnice među nama. Ta je riječ ušla u ovu našu povijest potpuno nečujno i nezapaženo. U liku malog djeteta, u siromašnoj pastirskoj štali. Unatoč mučnoj neizvjesnosti, Marija brižno čuva u srcu i pod srcem svoju tajnu, hranjenu živom nadom da će Sin Božji sam pronaći način kako i kada će očitovati svijetu da je došao njegov čas. I Dominik je ponekad doživio bešćutnost sredine u kojoj je djelovao. Ali ga to nije obeshrabrilo u njegovu poslanju. Uvijek i svagdje provjeravao je ishod svoje misije Bogu. Poput Marije, nenametljivo je prilazio ljudima, uvjeren da će Bog taknuti duše kada dođe njegov čas. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Molbom Dominika, Isuse blagi, daj da tebi uvijek budemo dragi. Pomolimo se. Gospodine, u svetom si nam Dominiku dao uzor evanđelskog savršenstva. Daj nam, molimo te, da u prolaznosti ovog svijeta svim srcem prijanjamo uz nebeska dobra. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Litanije Svetom Dominiku. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Veliki Oče, Sveti Dominiče, moli za nas. Sveti Dominiče, svjetlosti crkve, moli za nas. Sveti Dominiče, soli zemlje, moli za nas. Sveti Dominiče, propovjedniče milosti, moli za nas. Sveti Dominiče, propovjedniče apostolski, moli za nas. Sveti Dominiče, trubljo evanđelja, moli za nas. Sveti Dominiče, sjajna zvijezdo Božje crkve, moli za nas. Sveti Dominiče, bjelokosti čistoće, moli za nas. Sveti Dominiče, prečisti ljiljane, moli za nas. Sveti Dominiče, zubljo Božje ljubavi, moli za nas. Sveti Dominiče, uzoru pokore, moli za nas. Sveti Dominiče, naučitelju istine, moli za nas. Sveti Dominiče, veliki čudotvorče, moli za nas. Sveti Dominiče, iskorjenitelju krivovjerstva, moli za nas. Sveti Dominiče, oče siromaha, moli za nas. Sveti Dominiče, djelitelju Božje milosti, moli za nas. Sveti Dominiče, dobri i vjerni slugo Isusa i Marije, moli za nas. Sveti Dominiče, sastavljaču i širitelju presvetog ružarija, moli za nas. Sveti Dominiče, vođo i oče reda propovjedalaca, moli za nas. Sveti Dominiče, na času naše smrti, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Veliki Oče, Sveti Dominiče, brižno nas čuvaj ovdje na zemlji, a na času smrti primi nas k sebi. Moli za nas, Sveti Oče Dominiče, da dostojni postane obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si se udostojao svoju crkvu prosvijetliti zaslugama i naukama blaženoga Dominika, tvoga priznavaoca, našeg oca,
Daj da njegovim zagovorom ne bude lišena vremenite pomoći i da svagda raste duhovnim napretkom. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.